snima. Odlično. Spreman? Mhm. Dobro. Kurse. Dobran. Hvala. 42. Ne vidim nikakve... Pola minute sad. Dobro. Znači prije trokuta lijevo, pa oko trokuta pa... Tako je. Tako je. Prije trokuta lijevo i to 15. Ajmo. Ajmo, sretno. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, krenu. Desno 1, Dalje. lijevo 1, 100, drži. Desno 1, 50. Desno 2, drži. Desno 1, 50. Tako je, desno 2 drži, lijevo 1 100, desno 0 50, desno 0, desno 1, lijevo 2 100, Desno 1, lijevo. tako je, 100, imaš točak od 100, pa lijevo 4, desno 5 od trokuta. Lijevo je desno 1, desno 1, po lijevo 2, po desno 2, 100, lijevo 2, pazi zid, 200, desno 350, desno 350, gotove table, lijevo 150, lijevo 150, lijevo 2, desno 450, lijevo 4, desno 4, desno 4, lijevo 4, haklaj, 50, zil, desno 5. Dobar. Svaka čast nije. Znaš kaj? Ovo je prvo iskustvo tako. Izvolite. Ovo mi je prvo iskustvo tako, jebote. Nikad nisam vozio se u zadnjem pogonu. Kak ti ovo kad povezujemo za ovo je... Znaš kaj je? Ja evo te sad vidim. Hvala ti. 25, 1, 55, 9, 201. 201, 211. Dobro je. Dobro je, da. Ajde, kud idemo dalje? Ovako znači... Da sam u kamere i to ne. To sam ja već